Sve su dobre, sve su dobre. Oliva ima najveći odrednje. Kineska je dobra. Cesarsko mjesto. Koja je? Cesarsko mjesto. Nisam još bio ono drugo. Bio sam samo u Cesarskom mjestu koje je ovdje sasvim na dohvat ruke. Ali to je to. Nema na čemu, pazi, ništa sam te ne znao.